Evo dok je trajao posljednji spot, mala Sara i ja smo se do sita ispričali, tako sam ja saznala da će ona uskoro napuniti 6 godina, je li tako? Odlično, evo znam da ima i brata Luku, svašta nešto sam ja saznala. U svakom slučaju mi vas u ime cijele ekipe Malog Splita pozdravljamo. Zakazujemo sastanak što se njih tiče za 2 tjedna, što se mene osobno tiče i Čakule na Jadranu već sljedećeg ponedjeljka. Sada slijede vijesti televizije Jadran. Mi vam želimo ugodan ostatak današnjeg dana. Doviđenja.